Pozdrav ljudi i dobrodošli u 12. epizodu Alex Comedy Set. Ja sam Alex Sureć Šarić i drago mi da ste ovdje već 12. put. Uh, svima koji se preplaćuju, to uvijek je najbolje. Preplatite se na kanal, ovdje ovdje na YouTube. -u. Ako slušate preko iTunesa, odmah ste preplaćeni. Možete i vi na YouTube otići i preplatite se. Di bolje od toga. I, a, naravno imamo Instagram live u ovoj epizodi. Prije nego što krenem sa svime tim, htio bih najaviti nešto. Ovo tu odiću u za sve vas koji slušate podcast prvi put to najaviti. Ovih dana ide i službena a, najava u newsletteru i na webu, ali danas prvo vama. A, da 29. znači 18.9. lena ima premijeru u klubu Saks. A, dva dana nakon toga 29. imam premijeru svog novog one man showa koji se zove Nevisni ali doslovce. Doslovce mi se one man show zove doslovce. Tako da, eto, a, Ulaznici će biti uskoro u prodaji ćemo staviti putem entry HR, tako da ovaj prvi put da izvodim moj ovaj materijal, to je zapravo materijal će biti skupina toga svega što sam izvodio prošle sezone, znači prve sezone sa line-upovcima i bit će još jedno, parakovi, rekao bi, četvrtina materijala će biti još napisana novoga, što još niko nije čuo što će biti premjerno izvedena u sklopu tog šala 29. I jako sam uzbuđen u vezi toga, jako mi je drago zbog toga, jedva čekam da izvedem te materijal baš u cjelini hoće biti moj uh, treći ili četvrti one man show. Uh, tako da jako sam uzbuđen u vezi toga, ima neke koje sam snimio, imate prvi koji je ovdje također na youtube -u. ima jedan koji se zove samo jednom, a, uh, koji sam izvao dosta samo jednom, jer se radio je bio jako aktualan kad sam sad selio iz države u državu, tako da njega sam izveo samo par puta zapravo, jer bi bio se sam zvao samo jednom, ali bilo je velika potražnja, pa sam rekao, ajde, ponovit ću. I bio sam ostao u državi, sam bio, zato sam se preselit uh, opet iz Zagreba ča, ali sam ostao bio malo dulje u Zagrebu, tako da sam održao još par puta zapravo. I a sada krećem sa ovim tu novim dosluce, Bit će još, premi... još reprize, Čašina komunikacija, jer znam da to još dosta ljudi nije vidjelo tako da će. Uh, Miksa ta dva, bit će i reprize, uh, negdje sljedeće godine, tako da ne znam zapravo kad će biti repriza ovog doslovce Tako da vi koji slušate ovo uh, evo, sad znate i tako da pratite Facebook ovdje, Instagram također će biti najave i ovdje na youtube evo sad je najava da pratite ove ostale mreže kad jajemo ostalo. A sad je vrijeme da krenemo u uh, sam podcast. Uh, ovaj, ima svašta, znači svak, toliko za prvi podcast dođe tako od tih materijala kojima sad zapričam sa ljudima pa mi padne naš napomet, pa u raspravu s njima pa onda to sa vama ovdje još proskomentiram i to. I ne znam koliko vas zna, znači koliko pratite moje stand-upove, koliko dolazite na nastupe, a ja pričam dosta o svojim prekidima u, tim, u tom stand-upu i ima dva prekida, jedan je preko Skype-a, jedan preko whatsapp gdje, ovaj, kako se zove, ovaj, gdje sad su mi smiješni, sad su mi smiješni, prije su bili apsolutno grozni i užasni, ali sad su mi smiješni, ali pričam sam to je, znači, to baranje preko aplikacije svega toga i prekida, Ja onda smo dovoljno došli tu, da preko tih mojih prekida, preko tih aplikacija, i došli smo na to, uh, to barnje preko ovaj, tu aplikacija interneta, svega poruka, ovoga onoga, više ne ono, sve manje manje ljudi uletava vani, ako uletavaju ljudi, ali svi preko aplikacije, pa kao šta ću reći, pa joj, pa smišljaju ovaj, ljudi ono previše, previše, previše razmišljaju ljudi, kao, pa šta je mislio sa ovajme, pa šta znači ovaj smajlić, pa ne znam, i vi žene ubijate sa tim smajlićima, ja isto ono, vi pošaljete kao, a ne, pa da ti to poslao, to ti ništa ne zna, ja ne kužim te smajliće, stvarno ne kužim te smajliće, i ne znam zašto bih bi trebao kužiti, ono, treba, normalno naučiti komunicirati kao, ej, sviđaš mi se i to je to, ali ne, to je bilo jednostavno tako da ništa od toga, ali smisao uh, smislim nešto i da ono, ja, uh, smislim nešto da ono se nadovezuje tema nakon toga, ali, <laughs> mislim, o, ovo je iz novog materijala, tako da isto imate premijer što se tiče novog materijala, ali smislim ovo, znači, ja ti ne, znači ako si žena i slušaš ovo ili cura, ja ti ne moram reći da si ružna. Znači ti to znaš sama da si ružna i mogu reći kako znaš sama da si ružna ako nikad nisi dobila sliku kurca u inbox. Znači do, ja ne znam ako postoji, ako, znači ono ja sam dobio slike kurca uh, u inbox, tako da mogu za sebe reći da sam lijepa žena, tako da da. Ali to ja mislim neko pravilo, to trebam uzeti kao prvu, ne znam, prvu odredbu kao da li sam zgodna ili ne. Ako nikad nisi dobila kurac u inbox, a imaš svoje mreže, pogotovo ako imaš Snapchat, pogotovo ako imaš Snapchat, a nisi dobila kurac, ljudi vjerojatno misle da si ti tip. Da si ti tip koji nimalo nije gej, jer ja isto nisam gej, ja dobio sam kurce, tako da ljudi koji su mislili da sam gej, eto, hvala vam što ste mi poslali to i ono, o, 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 označili me za cijeli život. Ali evo, to je prva stvar. I sad, znaš ono, ja znam da niste stvar kad žene nama pošalju kao sliku sise ili guzice ili tako nešto i kad mi vama pošaljemo sliku kursa i kao... Ali, ja mislim da je to za, samo zato što mi valjda ga ne znamo slikati dobro. Ja mislim da je samo to. Mi ne znamo, kri, krivo ga slikamo. Zato znači, se ono, jer ja vjerujem da posto... Ono, znaš, ti možeš si, slise, sise krivo slikat i guzicu krivo slikat. I sve krivo slika, tako se, ono, neka, neka loša poza ili prečudna poza, neće nam to biti seksi. će neka, aha, da, bi trebalo biti seksi, ali mi nije baš seksi, ali jebeno, što je poslala to, ali... I sad ja ne znam, ne, ne, znam kako, ne znam kako bi trebalo slikati svoj kurac. Ja mislim da ljudi koji šaljete slike svoj kurca, ja to ne radim, ali ljudi koji šaljete, uh, evo neki savjet, primjer, ima... Uzmite savjet onako sa Instagrama, sa običnog Instagrama, a, uzmite slike, znači pun kurac ljudi stavljaju selfie iz lifta. Možda ti slikaš kurac u liftu. Znaš, ja svi volite ono kao te poznate liftuše i kao joj da sam u liftu, ha ha ha. Znači da, slika ga u liftu, slikaj ono, stavi ono, kao da se on slika u liftu, kao da on drži mobitel sa jajima. Dosta, ono, to napravi, to napravi, ili onako, ili kao spontano, kao da si ga uhvatio, onako ono, ti si sliko kuraca onako on gleda sa strane ili gleda u pod onako dola a ti si ga sliko. To je full popularna slika, sve žene imaju barem milion takvih slika na svom Instagramu. I mislim da on tako, naš, kao ta spontana, kao on nije gledao, ne znaš ono jer mi, mi slikamo direktno, kao mi hoćemo baš kao Mona Lisa. Kao Komu Lisa, znači dosta ono gdje god si ti u postoriji, ta slika prati tebe očima, tako mi slikamo kurac. Dosta tako mi slikamo kurac kao što je Leonardo da Vinci naslikao no Mona Lisu. I ono, gdje god ti, od kuda god ti pa tu sliku kurca, on tebe gleda točno u oči. Mi ga tako slikamo. Mi smo, mi svi muškarci smo Leonardo da Vinci slikanja kurca. Ali vi to ne želite. Vi želite tu spontanost, tu skrovitost, tu tajnovitost, misterioznost u slikama kurca. I to je to. Znači, ono, predlažem, naš znači, ono, taj lift, onda to, to spontano da gleda onako u podijeli sa strane ili, znaš ono, ima dosta toga na storiju, to se toga vidimo od friendova, od svih vas i ja to stavljam. Uh, kao dok se na semafor, dosnuti na semafor, na šta raditi, onda upališ onaj selfie onako od, mjenjača. mijenjača. Ga, e, vi tako, tako slike kurac, znači ono, kao spontano, joj, kao on gleda, kao promet, da li gužva. I obično ima naočala, i ja uvijek imam sunčane naočale skoro u tim selfijima, tako da i većina ljudi, tako da stavimo neke male naočale, naruči sa IBA neke male naočale, ili ako imaš veliki kurac onda možeš ove obične naočale, ali onda Respekt, to je potpuno ono, respekt, ako može staviti normalne naočale da izgledaju prirodno na svoj kurac, to je, ne znam, ne mi se javiti, molim ti se, molim te, ne mi se javiti jer moj ego nije spreman da saznam na to da postoji kurac koji može nositi obične naočale koje je ja nosim na svojoj glavi, tako da, ono, i onda ono, to je kurac gleda, kao da li promet ide kao nešto full spontano, ali ti samo opališ i to pošalji, i pošalje. I ljudi koji šaljete, ono, javite mi se. Znači, meni sad jako zanima, znači, šta ćete vi napraviti s time, da li ćete se javiti, da li hoćete, da li nećete, kako će to biti. Znači, molio bi žene koje dobiju, ono, da mi se jave kak kakve kakva slika kurca. Ne, ne, znači, nemojte mi slati slike kurca, dobre slike kurca loše slike kurca. To, apsolutno ne, to ću vas blokirati totalno. Ali radi se o tome da, ono, znači, dosta ono, žene, javite mi se u komentarima da im šta je dobro, da li sam ja tu na nekom, da, ono, da li, sam na tragu nečega sa tim mojim dobrim slikama, liftušom, semaforušom, to onako, to spontana, dok gleda u pod ili nešto tako. Znači, ne, gledao u pod, ali opet je dignut, ali opet gleda u pod ili tako nešto. Tako da, to je jako teško iskombinirati, Ali vjerujem da se to može ako želiš. Postati kvalitetnu sliku kurca nekome do koga ti je stalo, potrudit će se, znaš, meni je to... Znaš, ako ti ne želiš poslati sliku kurica nekome, Uh, no, ono, to, sa tolkim trudom, nije ti stalo do te osobe, tako da mislim da je to ono, isključuje jedno drugo. Mm, to je to, ako je loša slika kurca, njemu nije stalo do tebe. Njemu niste. stalo, jedna dobra stvar kod Snapchata je što ne možeš poslati sliku kurca koji su već sliku, nego to mora biti live. To je jako pozitivno kod tih aplikacija, tako da ne možeš kao je ono, ko žena, onako ako opala ona jedan dobar i onda mi ono, svaka tri dana i ono, objavi taj isti selfie samo s drugačijim filterima. E, nema toga, nema moraš taj live sliku želim, ono da bude, da bude živo, da se uživim, da je to to, da se sad to događa live, ono, ili sad ili nikad, to je po meni to. znači <laughs> ga ljudi, A, to je to za ovaj put, živite, nadam se da su živali ovom kratkom, Uh, poskistu Da mi je bilo dobro da se nasmijalo. A uh, ne zaboravite se preplatiti uh, na sve ove moje kanale. Sad ćemo se uključiti. Bilo je super pitanje u vezi Game of Thronesa, a uh, Da li gledam i koje serije gledam. Uh, sa Instagram live Tako da poslušamo to. Pita me Ana Marija. Da li gledam Game of Thrones? Uh, ne, ne gledam, ne gledam. Vidim tu još imate odmah neka pitanja o nekom Ice Kingu, nekakvim, iako su zmajevi cool, zmajevi su mi jako cool i to je jedino što gledam i znam da je ova tu neka kraljica mama zmajeva, ili da je rođena od zmajeva, ili u zmajavom gnjezdu ili nešto tako. Ne gledam tako da pogađam, pa postoji što im na Facebooku. Da mi jedino cool jer zmajavi su cool. Ali ne gledam, reći vam zašto ne gledam. Pogledao sam, krenuo sam od prve epizode. <laughs> znači, ok, kreneš od prve epizode, to sam dobro napravio. I pogledao sam prvu epizodu i polovicu druge i onda sam stao je ono, pogledao sam dosta, znači pogledao sam to i bilo mi je kao, znaš šta, ovdje ima stvarno dosta je jebanja sa sestrom ili sa bratom kako god ti to gledaš i bilo mi je kao, hm, znači od ovih epizoda i pol on je full puno jebo sestru i ona njega i to mi je bilo too much, to meč mi je bilo kao, znaš šta, ovdje ima previše jebanja sa sestrom ili bratom a, i ono previše ubojstva koje stvarno ono, samo ubijaju se znači ono, nisam čuo nijedan razlog samo kha mrtav si ha, ti si mrtav kha ti si mrtav to je to doslovce i to nije ovaj tip koji je kao se jebo sa sestrom i kao mene jebo sam sa sestrom ubiću se ne nego on ubije dvoje troje ili njih 30 ih ubije <laughs> i to je to. I bilo je puno više jebanja sa sestrom uh, nego dijaloga taj omir me malo smeta u općenitim serijama kad gledam. Uvijek želim da bude više dijaloga nego toga, nego incesta. Tako da sam ja mislim ugasio i otišao gledat nešto drugo. I otišao gledat Friends po jedno a, 30. put, pogledao sve 10. sezone i to je to. Ta, to svi trebaju napraviti. I evo ga, to je to za ovu epizodu, 12. epizoda je na kraju, ljudi ne zaboravite se priplatiti, tako da vas što više od ima, tako da znam vas pratit tako da kad pošaljem YouTube notifikaciju da ju svi dobijete, lajkajte na Facebooku, lajkajte na Instagramu, pratite, pratite kad su live i uključite se sa pitanjima, uvijek mi je drago, također od sada možete znati da... Ostavljaću lajove, prije nisam, uh, sam sad ih možete pogledati, sad do kraja dana, danas možete pogledati ovaj jer sam ga jučer kasno snimao, tako da uh, pogledajte lajeva ako hoćete na Instagramu, traje dosta dugo, ali možete to ispreskakivati ako hoćete. pretplatite se na kanal, pozdrav svima vama koji slušate na iTunesu i svugdje, Uh, ljudi mislim da je to to ne zaboravite na one man show koji sam također najavio pratite informacije za njega kupiti kakte na vrijeme za njega jer naravno kakte su ograničene kao i svaki put ne znam kad će biti sljedeća tako da i krećemo se epizodom imamo puno termina ali puno nas je svi imamo svoje one man show tako da bit će mi jako drago da svi dođe da svidim vidim i to je to ljudi uživajte i ćemo se sljedeći ponedjeljak. bok